Evo, ja bih prije nego što predstavnica, vede predstavnice klinike uruči zahvalnicu i zahvali se, da bi mogli da nam kolegice kratko ispričali o akciji, o njenom tijeku i rezultatima. Pa evo, akcija se održala 18.2.2022. znači ove godine u veljači, na lokaciji našeg lokalnog kafića Cukor i Kafe. Trajala je cijelo popodne, sakupili smo iznos sa 4.000 kuna, sa kojim smo kupili, znači, ovaj projektor i platno za dječju onkologiju. Također, našu akciju je prepoznala kao jednom i Primorsko-goranska županija, koja nam je donirala pomoću kojeg smo kupili donje rublje, znači za polaznike udruge De Paul, koje smo također donirali preostali dio robe koja se prodavala u sklopu naše akcije, sa kojom smo i sa čim smo donacijama i prikupili donacije za projektor i platno koje smo kupili. Hvala vam, evo, gospodine dekane, to su vaši studenti, naši studenti zajednički. Mislim da je velika čast i odista zadovoljstvo sudjelovati i svjedočiti ovakvim aktivnostima. Je, svakako, evo, izuzetno sam ponosan naše studente, pogotovo kad je kolegica već na prvoj godini shvatila da nije samo fakultet i samo učenje, nego da imamo puno širu dimenziju. I zaista sam jako zadovoljan, kažem, i ova akcija je imala višestruke učinke, kao što je kolegica rekla. Dio te humanitarne priče završio u udruzi De Paul, odnosno njihovim štićenicima, dio ga našim najpotrebitijim pacijentima i zaista me evo još jedan put hvala i od srca na ovom dodatnom angažmanu koju ulažu svaki dan. Redi da ja kažem nešto. Prvo, lijep pozdrav svima ispred klinike za pedijatriju u ime svih djelatnika ove klinike i u svoje osobno ime. Ja vam se zahvaljujem vama na dolasku, a naravno zahvaljujem se našim studenticama, odnosno našim studentima na ovoj izvanrednoj akciji. Kao što sam već rekla, svaka donacija klinici za pedijatriju izuzetno nam je važna i izuzetno smo sretni. Međutim, ova zasigurno ima jednu posebnu dimenziju jer su njome naši studenti pokazali još jedanput kako zapravo vide sebe u ovom našem sustavu, u ovoj našoj bolnici, konkretno u ovoj našoj klinici u kojoj će, sigurno sam, mnogi od njih vrlo skoro i početi svoj radni vijek kao liječnici. Hvala vam na tome i samo naprijed dalje, vidimo se u godinama koje slijede. Da. U ime klinike za pedijatriju KBC-a Rijeka ja vam evo uručujem vrlo skromno, ali vrlo srca u zahvalnicu za ovu provedenu ovu akciju i za donaciju koju ste nam uručili.